Pozdrav ekipica, dobar dan. Danas je poseban dan. Prvi terenski vlog nakon 1000 sapsa, a mi nismo sami. Jedna mlada dama ovdje pored mene pije kavu. Mlada. dava dama. Biće nam super, idemo planinarit, idemo tražiti dobre kadrove u životu u prirodi i dokazati kako i zašto se mogu napraviti lijepe lenske fotke kada ima volje. A onda bi neko konstatirao zašto uzimamo samo fuji kad imamo tamo masu opreme, dva fotića puno objektiva i šta nije logičnije da uzmemo više opreme. Pa recimo lens landscape je vrlo specifičan i bitno je što želite dobiti iz fotkanja, kakav je teren, da li idete na dugo fotografiranje, dugo hodanje ili idete negdje kratko od auta gdje možete tegli sve te stvari. Sve te stvari zapravo odlučuju šta ćete uzeti, koji objektiv, ljudi me često pitaju koji objektiv je najbolji za landscape. Pa totalno je nebitno rekao bi, bitno je motiv kao što kažem, da li možete prići blizu vašem subjektu ili ne. Ako ne možete na 70-200 je super objektiv za landscape recimo ili ako ste malo ljeni za hodat. 50 ako želite dobiti organski lijep kadar, 35 mm također ako želite dobiti lijepi prirodni kadar bez nekih većih distorzija. Široko su tu dobri, ako imate usku scenu, recimo kanjoni ili nešto slično, ako ne možete pobjeći više nego kamo stojite, ako ne možete ići u natrag, sa šircima ljudi zapravo propaste scenu jer misle da su pokrili bolje kadar jer ga imaju cijelog, zapravo umanjuju scenu. Evo pentramo se prvi pravi uspon, da dođemo do nekakve nadmorske visine. I ono što sam odmah htio reći, a to je da u lenske fotografiji, ako nema truda, nema dobrih fotki. I točka. Vi možete doći s autom negdje, pa malo varat, ali ako se ne investirate osobno u nekakav pothvat, mislim da ćete to jako, jako vidjeti na fotkama. Kao što vidite, ovdje su prekrasni kadrovi već sad, ali ovaj dio je manje više u sjeni, Pogled na kamt nije nešto, zato još fotiću uopće i ne vadimo. Ok, ovaj put poznam dosta dobro, tako da znam gdje su dobra mjesta za fotkanje, ali svakim korakom dalje idete svakim korakom bliže do odličnih fotki. Tako da, mislim da ne možete biti dobar lenski fotograf ako ne volite se puno kretat. Pogotovo ako ste planinar, mislim da imate veliki head start, puno važniji od opreme da zapravo napravite brutalne fotke. Sljedeće pitanje u lenske fotografije je često što fotkati. I moram priznati da lenska fotografija zapravo vrlo izazovna, zato što imate 360 stupnja oko vas, puno motiva i zapravo je teško odabrati kadar. Tako da ljudi kad vi lenske fotku kažu a da, samo je gruno široku fotku. Nije uvijek tako. Moram priznati da često detalj bolje opisuje scenu nego nekakva šira fotka. Amateri u početku kad vide landscape žele uloviti sve što se vidi u fotke I to najčešće nije najbolja stvar koju možete napraviti. Landscape treba strpljivosti, treba vremena, bez kretanja nećete naš dobre kadrove. Eto nas Vele i mala luka, si dole. Ovo je jako velika scena i tu se mora dobro odabrati šta će se fotkati. Znači imate jako puno ovih geometrija, kao što vidite suhozida ima jako puno, to se može koristit. Mala luka je kao cijelina dobra. vel luku ako se ide lovit cijelu, to je previše. Znači ovo nije dobar kadar jer je preveliko. I puno ničega, znači tu ima hrpu vode, znači velika praznina, mali hrbat, mala forma i to je to. Recimo, interesantni, e, interesantni kadar bi vam bio recimo ovako nešto da se lovi, ili samo recimo nekakvi detalji oko suhozida ovdje, ovi suhozidi, možda ovaj detalj ovdje, kažem, mala luka, ovdje ima brda interesantni, mogu samo brda lovit. Sve naravno ovisi o tome kako je nebo kao što vidite, ovdje ima nešto oblaka što je ok za ovu fotku, ovdje, dosta su visoki i sivi, tako da ne znam. S nekim teleobjektivom se definitivno može mrknuti recimo i ovo kao detalj ovdje, ili recimo samo ovaj dio vrhova ovdje, ako ti uleti nekav lijepi oblak ovdje. Znači, kažem da je najveća umjetnost u landscape -u, zapravo od svega toga odabrati nešto što valja, odnosno nešto što bi bilo pogodno za pitku sliku. Evo, fotkica, idemo mi proć, šta su mi slikali, zašto su mi slikali. Znači, ovo je prva fotkica, vrlo jednostavna, vrlo logična. Ove kupčiće smo slikali, ove male piramidice od kamena, prema moru, zato da dobijemo nekakvu siluetu, da se to istakne su na plavu boju. To je razlog zašto i nisam stavio crno-bijelo. Probao sam, ne izgleda dobro, zato što naravno u donjem dijelu slike ima previše nere da ima previše nekih detalja koje bodu u oči i crno bijelo bi to samo još dodatno istaknulo, a onda ne bi bilo dovoljno razlikovanje u odnosu na recimo ovu u desnoj trećini ovu piramidicu u odnosu na more. A to je ono što smo htjeli postići, nekakav lijepi pogled, izdvajanje od mora i jednostavno da se dobije nekakva plošnost. Jer inače ako bi slikao u brdo, ta slika ne funkcionira zato što jednostavno ne može se odvojiti ta hrpa kamenja u odnosu na pozadinu. Iduća fotka je meni jako draga zato što je Tatjana stala pit vodu i ja sam uzao šetat malo, gledao sam neke ovce sa strane drugog brda i onda sam napravio jedan krug jer sam gledao suhozid koji mi se jako sviđa i recimo ovaj kadar se ne vidi s puta, ja sam otišao jedno 30 metara od puta i u stranu od iza da bi vidio ovaj kadar i to je onaj razlog što sam rekao zašto morate voliti to što radite i voliti planinari, zato što puno tih kadrova nema na putu, puno tih kadrova treba iskopat, prohodat i nać, a onda ih naravno dobro uslikat. Znači ovo ovaj je bio nekakav logičan kadar, napravio sam dvije iteracije kao što ćete vidjeti, ovo ovaj je u boji, sviđa mi se da kao da drvo isplivava iz kamena, sviđa mi se da je golo, po meni čak ovo ljepša fotka nego kad bude imala lišće, samo zato što se vidi taj ta, ta, nagost naše krša i to mi se jako, jako dopalo. U desnoj fotki sam više istaknuo nju inkorporiranu uh, u cijelokupnu sliku suhozida, znači stabalce. <coughs> I ta, ta stvar mi je jednostavno bila jako simpatična, da sam ju slikao. Iduća scena je vrlo jednostavna scena koja je efektna zbog dvije stvari. Efektna je zato što vodi oko. S lijeve strane imate detalj, možete se detaljno, detaljno posvetiti samom kadru, pogledati točno kako je složen suhozid, koliko je tu detalja, kako je to raznoliko kamenje, a s druge strane imate jedan gradijent, ovo što je na suncu gore i ovo što je u sjeni dole, i put je u sjeni, tako da jako mi se sviđa, recimo u boji ovdje ne biti ništa dobili, crno-bijelo istakne sve što je bitno i to podeblja onako za peticu, tako da evo, to je logike za ove fotke. Sljedeća fotka je bila pogled u natrag, to je inače jedan od mojih savjeta da kad hodate gledate apsolutno sve stupnjeve oko vas, pa tako i iza vas. Naravno da ako idete istim putem doma vidjet ćete sve te kadrove pravilno, ali ja volim koji put kad vidim da sam prošao nekakav veći uspon ili veći nekakav dio, okrenut se vidjet će šta me čeka. I bome kad se čovjek okrene ima što vidjet. Ovo je vrlo klinički čista fotka, pustio sam ju u boji zato što volim ovu žutu od ove e, travice i volim plavu od... E, mora. S tim da kažem nebo nam u ovoj fotki nije bajno, ali crno-bijelo bi jednostavno bilo previše minimalistički, ovo mi ipak daje nekakvog života jer bilo je lijepo vrijeme, bilo je lijepog sunca. Inači taj dan je bilo idealno vrijeme za fotkanje, imali smo malo sreće jer kažem kod landscape-a, evo ko što vidite u ovoj fotki male luke, Jako je bitno na koji način Sunce pada. Da li pada kroz dijelove oblaka, da li pada direktno na plohu, da li pada kroz oblak. Znači imate difuziju, kao da je mekano svjetlo. S tim da ja sam e, pobornik i obožavam fotke e, različitog svjetla, po tim mislim da svjetlo ide kroz oblak i onda imate dijelove koji su direktno na suncu, oni su jarki i bijeli i jasni. Imate odmah nakon toga ili iza toga tamni oblak, kontrast, to što vidite u jednoj idućoj fotki gdje imate tu e, dramaturgiju svjetlo sjena oblak direktno sunce. Ovo je vrlo čista fotka, rezana je diagonalno, kao što vidite ovo kamenje ljevo dole u nekoj diagonalnoj ljevoj trećini reže ovako, poravno sam horizont i mala luka je samo po sebi predina mislim da je fotka korektna. Ovu fotkicu e, sam uočio kad sam bio pričao onaj jedan dio u vlogu i onda sam vidio da je Tatjana krenula tim putem, zaletio sam se zadnjih 25 metara i dotrčao do ovog utora da imam nekakvu sliku u slici, znači donje ovaj tu suhozid mi služi kao nekakva baza fotke, Tatjana mi tu služi kao akter u fotki, fotki i sviđa mi se što ona jako mala naspram cijele scene i dokazuje veličinu scene, znači bez Tatjane ova fotka ne bi funkcionirala ovako dobro kao što funkcionira. Bonus je taj što je ona na putu, jednom trenutku kad sam sam došao, ona je skrenula lijevo, ja sam rekao, molim te, molim te, vrati se na put i hoda još malo, da imam tu logiku hodača na putu, što je jedna logika sama za sebe i to što je ona malena u odnosu na cijelu scenu. Da radite krupni kadar nje na putu, dobili bite korektnu fotku, ali ovo je puno bolja priča po meni jer je cijelokupnija i daje vam nekakvu perspektivu. Ova fotka je vrlo jednostavna, radio sam dvije iteracije, fokusirao sam ovaj štap ovdje i nije toliko interesantna jer fali mesa. Sve ostalo je bilo izbijena pozadina što je dokaz da jednostavno plitki dof nije uvijek najbolje rješenje. A ovo je recimo korektna fotka zato što imate prekrasne boje koje sam istaknuo, imate logiku s tim štapovima od suncobrana i jednostavno ima svašta za gledat. Fotka je puna u tom smislu riječi. Ova fotka mi je fora zato što imate jasne plohe, imate jasne boje, evo tu mi je bilo prekrasno što to je bio onaj period kad je još bilo čisto nebo, mi smo na ovom lokalitetu proveli preko dva sata, ja mislim, od spuštanja, i onda smo mogli zaista vidjeti par iteracija kako je sunce išlo kao što ste u nam timelapsu vidjeli prije. To je meni prekrasno, eto, e, fora mi je što imam gore jasnu trećinu u plavoj boji, imam jasnu granicu suhozit koja je bijela, siva boja, bijela, ja više volim smatrati suhozit bijelim, i ova žučkasto narančasta ploha dole od ovog, reko bi, nekakvog geografsko bitnog sloja, i imate malu biljčicu, tako da jednostavno mi funkcionira prekrasna je okoliš je bio fenomenalan priroda je prekrasna i tatjana je inače ko model vrlo zahvalan model ona može puno napraviti izgleda prekrasno i ona je krenula tu malo par poza u jogi napraviti da je uslika mobitelom što se ja naravno iskoristio i uslikao sa fotićem za vas da vidite koliko prekrasna scena se još više istakne i digne ako imate još i subjekta unutra znači Zašto su landscape portreti brutalni? Zato što uzmu najbolje od e, landscape odnosno pejzaža, i dodate još unutra subjekta kad ljudi jednostavno vole gledati ljude, to je tako. Tako dakle, da svi ovi e, landscape su jako lijepi, ali ova fotka s Tatjanom je po meni možda i najljepša iz serije. Još jedan landscape, opet sam se igrao s bojama, uživao sam u toj kliničkoj čistoći, našao sam dobar kadar gdje čovjek zaista kad pogleda fotkicu, nju može dugo gledati i proučavati ovo je fotka dok smo sjedili, trebao se jednu nižu perspektivu da se ulovi sve ovo. Ovo je veliki kamen dole, veliki kamen u moru desno i jednostavno... Šta primjećujete kod mojih fotki, ono što želim vama prenijeti, a to je da vam svaka fotka ne samo da ima priču, nego da ima jednu dobru težinu. Znači da, da kad kadrirate, da je logika tu, to ne znači da su fotke dosadne, to znači da fotke funkcioniraju. Vi možete njih malo i zamiksat, možete recimo napraviti da bude dvije trećine nebo, a samo jedna trećina kopno. Recimo ovo su logične trećine, da ima jedna trećina neba, a dvije trećine donjeg dijela. S tim da kažem, pošto nebo nije bilo tu toliko bitno nego ove strukture kamenja, zato sam to tako napravio na taj način. Još ovoga... E, ova fotka s Tatjanom mi isto također lijepa, jer kao ona prije kad je išla prema moru, prikazuje koliko je zapravo landscape velik i koliko je to velika prostranost. Bez subjekta vi to ne možete nikako dokazati. Vi ne možete reći, aha, trava je ovolka, to je toliko veliko. Bez mjerila čovjeka to je idealno mjerilo, evo to sam htio reći. To, čovjek je idealno mjerilo za scenu, tako da ovdje već vidite naznake tog dramatičnog neba gdje imate da je gornja trećina potpuno tamna, donja trećina je svjetla. I recimo to su meni najprekrasnije fotkice. I još jedan sličan kadar, bez subjekta, ali funkcionira iz jednog razloga, kao što vidite odnosu na prošlu fotku, ja sam se približio ovom centralnom kamenju i to je ono što nisam možda rekao dovoljno jasno u vlogu, a htio sam, a to je da vaša blizina nekakvom subjektu uvijek definira da li fotka funkcionira ili ne funkcionira. To nemojte nikad zaboraviti. To je vezano s bilo koji vid fotografija, to je da ste vi dovoljno blizu i dovoljno jasni s tim šta je bitno u fotki. Jer ako vi uslikate ono što sam neko ogroman lenske, full široko kutno na, na ne znam, 12 mm, 17 mm, sve je sitno. Nema, nema fokusa za vašu pažnju. U tome je taj najveći problem. Ovdje imamo logiku puta, vrlo jednostavna fotka, i kažem, e, vrlo dobra fotka, baš zbog te dramaturgije gornjih, jedne, jedne i pol trećine, i, odnosno pola pola je skoro slikica, i kažem, funkcionira. S druge strane, moja, moja ludo za trećinama se ovdje iskazala kao put koji išao iz desne trećine prema sredini. Eto, to je ta logika. Ova fotka je super i ova fotka mi je e, jako draga. E, ovo je dokaz da vi iz svoje udobnosti svog doma nećete nikad raditi dobro landscape. Mislim, ja se malo zafrkavam, ali zaista svaki korak koji vi napravite vas e, svakim tim korakom približava jednoj lijepoj fotki i ono što je lijepo što nikad ne znate zapravo što će vas tamo dočekat. Morate biti samo i biti sigurni u sebe i svoje znanje da ćete uvijek moći izvući lijepu fotku, a u prirodi, vjerujte mi, priroda je najljepši subjekt ikad i priroda vas nikad neće razočarati. Bez obzira na oblake, bez obzira na sunce, priroda je apsolutno fenomenalna. Vi samo trebate znati štovat i znat uzet najbolje iz onoga što ona ponudi. S ove strane, nikad u životu, a samo trabunjam po svom otoku jako dugo godina, nisam vidio da neki tipo farbu ovce na ovaj način i ja sam Tatjani počeo vrištati Isuse Bože, gledaj ovo, gledaj ovo. I onda kad je vidjela ovce je umrla od smijeha. Obično se markiraju ovci tako da stavite jednu fleku u boji oko ritice ili negdje, na leđa, da znate da je to vaše stado, ne znam, crveno, zeleno, plavo, nije bitno. Znači, frajer je iskrcao cijelu kanticu na svaku ovcu i u kontrastu s ovim, rekao bih, skoro monokromatskim nekakvim sadržajem, većinom su bijele stjene, imate nešto malo žute boje, ovo crveno je palo k'o da je Picasso gruno ovdje te ovce i ja sam uživao kad sam ovo kliknuo, prekrasno. Nisam se približavao iz dva razloga, samo da deklariram, prvi je najočitiji zato što bi ovce pobjegle, izgubile bi formaciju, a drugi je zato što u odnosu na cijelokupnu fotku jako lijepo opet stavljaju perspektivu u prvi plan da vidite koliko je to veliko, koliko su one male i na koji način one se uklapaju u taj sadržaj. Nakon jednog lijepog uspona i nelakog uspona dobivate još jednu lijepu panoramu, Uh, ovako jednu sličnu spotku sam napravio već s ovog mjesta, gotovo identičnu. Ono što je drugačije da je drugačija milimetraža, znači puno je prirodnija i imam drama svjetlo, imam drama sjene od oblaka na ovom brdu ljevo. I ja sam jako jako happy s ovom fotkom, kad bude neka monografija ili novi kalendar, ovo ide unutra 100%. Prekrasna fotka, ja sam jako happy s njom. Ko malo bolje pogleda dole u ove kupčiće, vidite i dalje novo stado crvenih ovaca koji su urnebesne i kažem to ono bonus više kad ljudima ukažete nekako pažnju na to. Uh, koliko vidim zadnja fotkica u serijalu, ja sam rekao tatin ovaj je National Geographic fotka zato što u ovom prekrasnom landscape-u i pejzažu imate legendu koja je uspjela sklepat ovaj nekakav mali komergar. Znači svi ljudi koji se bave ovcam imaju nekakve prostore ili mjesto gdje obično su to mergari, odnosno kod cvjetovi od kamena, gdje unutra oni mogu uzeti sve ovce, rasklasirati ovisno čije je čije stado i onda eventualno farbat, ošišat, šta god treba napraviti i pustiti opet van. Tako da, ovo je on sklepao i u odnosu na prekrasan pejzaž, ova rđa, ovaj nered u ovom redu je meni prekrasan i zato sam kliknuo ovu fotku. Draga ekipa, javljamo se sa polazne točke, uspješno smo došli opet na polaznu točku. I šta da vam kažemo za ovaj vlog koji je bio zaista prekrasan, jako nam je bilo lijepo. Nadam se da je vama bilo lijepo da smo nešto naučili da je bilo prekrasno za prvi vlog jer nama je bilo fenomenalno. Puno hvala našem sponzoru Tatjani koja je uzela svu vodu i potrepštine i nosila ruksa koji ste neki od vas uočili, pitao sam ju nije mi dala. Toliko od nas, ljudi, puno vam hvala i čujemo se uskoro. Ajde uživajte i pustite koji komentarići, lajkić, bit će mi drago kao uvijek. Čujemo se, čao